Pozdrav svima, gledate kanal Civilizacija svjetlosti, a ja sam Siniša. Federacija svjetla je u ljeto 2019. godine preko kanala Blossom Goodchild predložila jednostavnu vježbu za rad na sebi. Na poveznici gore desno možete pročitati tko ili što je Federacija svjetla i tko je Blossom Goodchild. Evo izvatka iz te poruke. Jer bez tog znanja unutar vas bit će vam jako teško se nositi sa nadolazećim danima. Kada se duše više ne budu mogle nositi sa ovim stvarima, tada se morate sjetiti tko ste i zašto ste došli. Tada morate ovo sebi ponavljati iznova i iznova. Ja sam svjetlost, ja sam ljubav, ja jesam. Iznova i iznova ponavljajte ovo unutar svog bića. Jer ne samo da će vam dati snagu, to je poziv koji odlazi tamo vani, preko granica, kako bi okupio vaše najbliže i kako bi postali jedno. Ujedinjena duša ljubavi. Kraj izvatka. U 4. mjesecu 2020. godine poruka je proširena s malim dodatkom. U nastavku prijevoda. Ja sam svjetlost, ja sam ljubav, ja sam istina, ja jesam. Ova izjava je sad spremna da bude aktivirana unutar vašeg bića. To je novi dodatak kodovima duge svjetla koji ćete vi, drage duše zemlje, usidriti u svojim bićima te na planetu i kroz vaš planet. Kraj izvatka. Nema nikakvih dodatnih uputa ni pojašnjenja. Ja ovu vježbu radim tako da izgovaram više puta u sebi kad osjetim potrebu. Ponovit ću još jednom afirmaciju. Ja sam svjetlost, ja sam ljubav, ja sam istina, ja jesam. Nastojim, ako mogu, smiriti svoje osjećaje i postaviti se u stanje spokoja i mira sa sobom i svijetom. No naravno, to nije uvijek lako. U pričama o svjetlosti na ovom kanalu, imate poveznicu gore desno, razgovaramo o svjetlu u duhovnom ključu. Ova vježba samorazvoja dana od Federacije svjetla je upravo u tom duhu. Osvještavanje sebe ne kao usamljenog, napuštenog, slučajnog proizvoda prirode koji se bori sa sobom i cijelim svijetom, već kao bića ljubavi, svjetlosti, suosjećanja. To je put prihvaćanja, integriranja, povratka u cjelinu kroz iscjeljivanje svojih unutarnjih ožiljaka koje nam život, ljudi i situacije svakodnevno donose. To je put osvještavanja svog bića svjetla, vječno povezanog sa svime. Nadam se da ste u ovoj poruci našli nešto lijepo i korisno. Ako vas interesira više, u opisu imate poveznice na spomenute poruke od Blossom Goodchild. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Lijepi pozdrav! Ah